Glava 21. A poslije ovih stvari dogodi se. Nabot Jezraheljanin imaše vinograd u Jezrahelu do dvora Ahaba, cara Samarijskoga. I reče Ahab Nabutu govoreći, daj mi svoj vinograd da načinim od njega vrt za zelje, jer je blizu do dvora mojega, a ja ću ti dati zanj bolji vinograd, ili ako voliš, daću ti u novcu šta vrijedi. A Nabot reče Ahabu, sačuvaj Bože da bih ti dao nasljedstvo otaca svojih. Tada Ahab dođe kući zlovoljan i ljutit radi riječi koju mu reče Nabot Jezraheljanin govoreći, ne dam ti nasljedstva otaca svojih. I leže na postelju svoju i okrenu lice svoje na stranu i ne jede hljeba. Tada dođe k njemu Jezabela, žena njegova, i reče mu, zašto je duša tvoja zlovoljna te ne jedeš hljeba? A on joj reče, ja govorih s Nabotom Jezraheljaninom i rekoh mu, daj mi vinograd svoj za novce, ili ako voliš, daću ti drugi vinograd za taj. A on reče, ne dam ti svoga vinograda. Tada mu reče Jezabela, žena njegova, ti li si car nad Izraelom? Ustani, jedi hljeba i budi veseo, ja ću ti dati vinograd Nabota Jezraheljanina. I napisa knjigu na ime Ahabovo i zapečati je pečatom njegovim i posla knjigu starješinama i glavarima koji bijahu u gradu njegovu koji nastavahu s Nabotom. A u knjizi napisa ovo, oglasite post i posadite Nabota među glavare narodne. I postavite dva nevaljala čovjeka prema njemu, pa neka zasvjedoče nanj govoreći, hulio si na Boga i na cara, tada ga izvedite i zaspite kamenjem da pogine. I učiniše ljudi onoga grada, starješine i glavari koji življahu u gradu njegovu, kako im zapovjedi Jezabela, kako bijaše napisano u knjizi koju im posla. I oglasiše post i posadiše Nabota među glavare narodne. I dođoše dva nevaljala čovjeka i sjedoše prema njemu. I svjedočiše na Nabota ti nevaljali ljudi pred narodom govoreći, Nabot je hulio na Boga i na cara. I izvedoše ga iz grada i zasuše ga kamenjem te pokibe. Potom poslaše k Jezabeli i poručiše joj, zasut je kamenjem Nabot i poginuo je. A kad Jezabela ču da je Nabot zasut kamenjem i poginuo, reče Ahabu Jezabela, ustani, uzmi vinograd Nabota Jezraheljanina, kojega ti ne htje dati za novce, jer Nabot nije živ, nego je umro. A kad ču Ahab da je umro Nabot, usta i pođe u vinograd Nabota Jezraheljanina da ga uzme. Ali dođe riječ gospodnjak Iliji Tezbičaninu govoreći, ustani, iziđi na susret Ahabu caru Izraelovu koji sjedi u Samariji, eno ga u vinogradu Nabotovu kuda je otišao da ga uzme. I reci mu i kaži, ovako veli gospod, nijesi li ubio i nijesi li prisvojio? Pa mu kaži i reci, ovako veli gospod, kako psi lizaše krv Nabotovu, tako će lizati psi i tvoju krv. A Ahab reče Iliji, nađe li me neprijatelju moj? A on reče, nađoh, jer si se prodao da učiniš što je zlo pred gospodom. Evo pustit ću zlo na te i uzet ću natražje tvoje i istrijebit ću Ahabu i ono što uzazit mokri i uhvaćenoga i ostavljenoga u Izraelu. I učinit ću s domom tvojim kao s domom Jeroboama sina Nabatova, kao s domom Baze sina Ahijina, što si me gnjevio i što si naveo na grijeh Izraela. Također i za Jezabelu, reče gospod govoreći, psi će izjesti Jezabelu ispod zidova Jezrahelskih. Ko Ahabov pogine u gradu, izješće ga psi, a ko pogine u polju, izješće ga ptice nebeske. I ne bi takoga kao Ahab koji se prodade da čini što je zlo pred gospodom, jer ga podgovaraše žena njegova Jezabela. I počini vrlo gadna djela idući za gadnim bogovima sa svim kao što činiše Amoreji koje izagna gospod ispred sinova Izraelovih. A kad Ahab ču te riječi, razdrije haljine svoje i priveza kostrijet oko tijela svojega i pošćaše i spavaše u kostrijeti i hođaše polagano. I dođe riječ gospodnja Iliji Tezbičaninu govoreći, jesi li vidio kako se Ahab ponizio predamnom? Zato što se tako ponizio predamnom, neću pustiti onoga zla za njegova života, nego za sina njegova pustit ću ono zlo na dom njegov.